5 teških operacija u samo sat i pol morao je obaviti svaki sudionik u međunarodnom natjecanju Best Life Surgery Award. Za oftalmološki Oskar borile su se klinike iz Njemačke, Grčke, Italije i Hrvatske, a operacije su uživo mogle pratiti i tisuće gledatelja diljem svijeta. Hrvatska oftalmologija očito je na svjetskoj razini. Super je bilo organizirano, sve operacije su išle besprekorno, 5 zahtjevnih operacija napravi za 60 minuta i za svake operacije govori 5 minuta, znači to su vrlo kratke operacije, moja je trajala svega 4 minute. Oko je malen organ i svi potezi moraju biti iznimno precizni. Domaći stručnjaci koristili su se najmodernijom tehnikom kako bi se pacijenti što prije oporavili od operacije. Taj pristup šta donosi pacijentu? Donosi da je operacija za njega puno lakša, ne otvaramo cijelo oko, nego se radi na 3 mala otvora od svega milimetar. Pacijent puno brže progleda, prije se čekao na dobar vid 6 mjeseci, sad smo na dobrom vidu za 6 tjedana. Brzina je bitna, no kvaliteta je u medicini ipak na prvom mjestu. Ne razmišljamo o tome da se natječemo s drugim klinikama, jer nam je bitno da sve završi dobro i da pacijenti budu zadovoljni. Je li sve prošlo dobro, provjerili smo kod pacijenata netom nakon operacije. Ja sam iznenađen kako je to dobro završeno i kako je to stručno napravljeno. Nije bilo nekih neugodnosti. Mrenu sam imala na oku. Da. Već sam operirala lijevo, sad desno. Super, odlično, super, zadovoljna sam. Tko je osvajač ovogodišnjeg oftalmološkog Oskara, bit će poznato u ponedjeljak, kada će žiri objaviti odluku.